Lijep pozdrav u još jednom TV komentaru, poštovani gledatelji. Današnja tema su nam komarci koji u ovo vrijeme već naveliko kucaju na vrata u Slavoniji i Baranji. Ima li ih i u kojoj varijanti i količinama već sada? Kakve su naznake za ovu godinu i koje mjere poduzeti kako bi se što uspješnije izborili s njima? Protekloga tjedna Osječka gradska uprava predstavila je plan i program suzbijanja komaraca za ovu godinu, poručujući kako su spremni za novu bitku. Nas zanima što kaže struka. S nama je profesor dr. Branimir Hakenberger s Osječkog odjela za biologiju. Lijepo vam pozdrav i dobro nam došli u naš studio. Pozdrav vama i svim gledateljima Slavonske televizije. Evo, kakva je situacija s komarcima u ovome trenutku na osječkom području, odnosno na području cijele Slavonije i Baranje? Sezona je počela. Vrlo kratko, sezona je počela. Odraslih stadija još uvijek nema toliko puno. To jest, tek tu i tamo se pojavljuju čak i u gradu. Međutim, izvan grada u prirodi već postoje i znatnija količina, ali sve nešto govori da možemo veću količinu očekivati tek za kojih tjedan, dva dana. Koliko je to normalno s obzirom na vrijeme u kojemu smo sada, odnosno početak travnja? Pa gledajte, brzina pojavljivanja komaraca prije svega ovisi o padalini, to jest oborini. Oborini, kad su gradski komarci u pitanju, o vodostaju kada su šumski komarci u pitanju, vodostaj je takav kakav je u opadanju, to znači da možemo još neko vrijeme biti čak i mirni što se tiče ovih šumskih komaraca. A prve veće kiše i porast temperature kakav je sada će značiti i pojavu svih komaraca na području Osijeka. Da, kakve su onda naznake evo, za ovu godinu? Koliko je uopće nezahvalno bilo što prognozirati u ovom trenutku? Pa vrlo je nezahvalno u ovom trenutku prognozirati. Sve ovisi o vremenskim prilikama. Sve ovisi o tome da li će biti poplavna godina, da li će biti sušna godina. I to je tako cijelo vrijeme u Osijeku. Kada je sušna godina, onda ima manje komaraca. Kada je poplavna godina, ima više komaraca. Tako da sve je, što bi se reklo, u Božjim rukama i kako će vrijeme biti, tako će biti i s komarcima. Da, ako vratimo pogled na prošlu godinu, kako biste ju vi osobno iskomentirali? Evo, u gradskoj upravi prilikom predstavljanja tog plana i programa borbe za ovu godinu nisu propustili priliku pohvaliti se kako je bitka na području Osijeka uspješno dobivena prošle godine, unatoč relativno izazovnoj godini zbog onih visokih vodostaja. Pogledajte, ja nisam direktno uključen u poslove oko suzbijanja komaraca koji su organizaciji gradske uprave, ali moram reći da u zadnje 3-4 godine se stvari bitno mijenjaju, da gradska uprava puno više sluša struku, puno više sluša Nastavni zavod za javno zdravstvo i oni zaista čine sve najbolje što mogu da bi riješili taj problem. Koliko je prošle godine zasluga za manji broj komaraca bilo na njima, koliko na nekim drugim okolnostima iz okoliša, to je jako teško sada procijeniti. Ali ono što ja mislim da bi slušatelji i trebali čuti, to je da zaista i prošle godine se radilo maksimalno dobro. Koliko god su oni to znali i mogli. Ali da se može bolje, uvijek se može bolje. Da, bilo je nekih noviteta po prvi puta. Nakon 14 godina dignuta je avijacija, išlo se evo i udruženim snagama na području grada Osijeka sa ovim susjednim općinama. Pa gledajte, problem komaraca nije problem koji može riješiti grad Osijek. Što god grad Osijek napravio, to je kap u moru. Dakle, da bi se riješio problem komaraca u gradu Osijeku, ne da je potrebno, nužna je suradnja svih općina, svih gradova, okolišća. I to ne samo u nekom krugu od 30 km, nego čak u krugu od 100 km. Naime, komarci mogu migrirati za vrijeme sezone u zavisnosti od vjetra, u zavisnosti od njihovih kako da kažem, karakteristika, mogu migrirati i do 100 km. Mislim, možemo se dotaći te problematike, ali definitivno grad Osijek sam ne može riješiti problem komaraca. Ono što se mijenja u jednom diskursu oko komaraca u Osijeku, a to je da smo mi 30 godina slušali kako se problem komaraca ne može riješiti. Mm-hmm. E sad se to mijenja. I sad su došle mlade snage, evo sami ste spomenuli, uvode se neke nove metode. Možda najkritičnija metoda što se uvodi ta SIT metoda, metoda sterilnih mužjaka. Što je sve zahvaljujući ovim mladim snagama koji su shvatili da se taj problem može riješiti. I iz jedne poruke koja se slala, to se ne može riješiti, moramo se suživjeti s komarcima, sad dolazimo polako, to se može riješiti.
Mi možda ne znamo kako sad u ovom trenutku to najbolje riješiti, ali to se može riješiti i mi to želimo riješiti. I to je dobar put. I to je odličan put. I to je odličan put. To prije svega ja mislim da je zahvaljujući i samom Nastavnom zavodu za javno zdravstvo, na čijem čelu je biolog u ovom trenutku, doktorica, profesorica Nataša Turić, koja se bavila komarcima baš prije nego što je postala ravnateljica i koja apsolutno je upoznata s literaturom, čita, obrazuje se i zna da postoje rješenja. E sad tu dolazimo do drugog problema, a to je što na nekim mjestima, evo, ja sam prije par tjedana bio na Novoj Kaledoniji i došao sam na Novu Kaledoniju usred sezone komaraca. 9 dana sam hodao po kišnoj šumi, uz rijeke, uz jezera, nijedan komarac nije sletio na mene. Normalno da sam pitao kako je to moguće. U cijeloj južnom dijelu otoka nema komaraca. U kišnoj sezoni, usred sezone komaraca. Jer kad smo dolazili tamo su nas upozorili, nemojte kupovati svoje repelente, dođite kod nas pa ćemo mi vama dati repelente, znači sredstva koje sprječavaju komarce da dođu na vas. Međutim, nama repelente uopće nisu trebali. Ja sam ovako u kratkim rukavama šetao, ni u 9 dana mi nijedan komarac nije. E sad, kako su oni to riješili? Oni su riješili pomoću volbahije, pomoću jedne bakterije. E, i onda bih ja trebao reći, idemo i mi to rješavati s tom bakterijom. To je bilo pogrešno, zato što oni imaju praktički ljetnu sezonu cijelu godinu i ta bakterija može preživjeti u okolišu, kod nas ona ne bi preživjela u okolišu i imali bi isti problem kao što imamo sa BTI-em. Dakle, šta želim reći? Želim reći da svaki okoliš, svako mjesto na ovom svijetu ima specifikume koje treba poštovati da bi se riješio problem komaraca. Recept koji vrijedi u Njemačkoj, on sigurno neće funkcionirati ovdje u Hrvatskoj. Onaj koji vrijedi u Finskoj, Danskoj, pogotovo neće funkcionirati ovdje. I onda dolazimo do paradoksalne situacije. Ljudi u područjima koja su bila prije poznata po malariji, danas nemaju komarce. E onda naši, ajmo reći neki stručnjaci, prekopiraju taj sustav ovdje, 30 godina rade s tim sustavom i mi se čudimo kako nema rezultata. Pa normalno da nema rezultata. Prvo je osnovno, vegetacijska sezona kod nas traje jako dugo. Za razliku od recimo sjeverne Njemačke i za razliku od skandinavskih zemalja. Gdje je ta vegetacijska sezona, dakle i sezona komaraca, vrlo kratka. Negdje samo mjesec dana ili 2 mjeseca. Tako da, evo, vi ste me pitali na početku da li ima komaraca. Ono što mi znamo da je sada ta populacija komaraca koja gravitira Osijeku, ona je u rastu. Ličinki ima, ali ih nema jako puno. Međutim, taj rast je u početku eksponencijalan, on naglo počne. I onda se dogodi da se zakasni sa tretiranjem. Da me pitate da li se ove godine kasni s tretiranjem ili ne, ja to ne mogu znati jer ja ne znam što se trenutno radi. Ali da je sada negdje vrijeme gdje se to već mora početi larvicidno tretirati, to doista stoji. Ja vjerujem da će u trenutku kada broj ličinki bude prerastao nekakav broj, da će to službe koje se bave s time odraditi. Da, idemo sada nakratko i poslušati to izvješće s prošle tjedne konferencije za novinare u Osječkoj gradskoj upravi, pa ćemo se vratiti našemu razgovoru. Počeo je mjesec travanja, komarci u Slavoniji i Baranji u to vrijeme već naveliko kucaju na vrata. Ne veselimo se tome, ali želimo pokazati da smo spremni, poručuju iz Osječke gradske uprave. Dogovorena je, podsjećaju, daljnja suradnja o zajedničkoj borbi grada, županije i 4 susjedne općine Erdut, Darda, Bilja i Petrevci, za što je osigurano rekordnih 1,9 milijuna eura. Apsolutno sve predradnje za učinkovitu borbu protiv komaraca smo napravili. Natječaj za izbor izvođača radova još uvijek je u tijeku, zatvara se 19. travnja, dakle za nekih 16 dana od danas, dakle apsolutno na vrijeme, prije sezone komaraca imat ćemo i potpisane ugovore i sve će biti spremno za učinkovitu borbu. Razlika u odnosu na prošlu godinu u kojoj je po prvi puta primijenjen model zajedničke suradnje sa susjednim općinama i nakon 14 godina ponovno podignuti zrakoplovi, bit će, kažu, u gradu u natječaju za provođenje larvicidnih tretmana. Gdje smo na neki način promijenili određene uvjete, poboljšali na temelju iskustava od prošle godine,
Tako da ove godine, evo, uz cestovna vozila, uz avione, čamce i amfibije, krećemo i u još snažniju borbu protiv komaraca i s pomoću dronova. Dakle, to je ono što je razlika u odnosu na prošlu godinu kad govorimo o larvicidnim tretmanima, pogotovo na teško dostupnim poplavnim područjima. Za ovogodišnji program kontrole komaraca u gradskom je proračunu osigurano 800.000 eura, 600 stiže od države, 200 iz županija, ostatak od 300.000 eura iz proračuna četiriju uključenih općina koje su digle iznose za ovu godinu. Vidjeli smo da je puno veći, bolji učinak kad smo išli zajedno, ne kad smo radili prijašnje godina samostalno. I evo, već u pripremi proračuna za 2024. godinu smo svi u naš plan program stavili isto zajedničku ovu akciju. Stavili smo i povećali sredstva u proračunu i vjerujem da ćemo i u ovoj godini na temelju evo potpisanog sporazuma još bolje i kvalitetnije raditi da bude komaraca što manje i da naši građani mogu što ljepše i kvalitetnije živjeti. Iz nastavnog zavoda kažu kako su s ovogodišnjim monitoringom krenuli u veljači, te da do sada još nije došlo do aktivacije legala komaraca. Naravno da mi i konstantno i svakodnevno pratimo vodostaj rijeke Drave i Dunav i možete vidjeti da u ovom sljedećem razdoblju nemamo tendenciju da vodostaja, povišenja vodistaja, što znači da kroz nekakva sljedeća dva tjedna sigurno nećemo imati nikakve najezde poplavnih komaraca. Ono što možemo očekivati upravo zbog ovih povišenih temperatura da se aktiviraju legla unutar kanalske mreže i naravno kada budemo uočili to mi ćemo odmah izdati preporuke za provedbu. Ponovno je upućen i apel građanima da svojim ponašanjem pomognu u prevenciji uz poruku i moto "Izlijmo vodu, da nas ne bodu". Evo nas ponovno, dakle, u našemu studiju. Čuli smo što kažu iz Osječke gradske uprave i Nastavnog zavoda za javno zdravstvo. Dosta atraktivno ovo zvuči kako će se u rad s komarcima uz avijaciju i amfibije ići i dronovima. Je li to dovoljno samo po sebi ili je problem ipak puno kompleksniji? Pa gledajte, ja ovaj prilog nisam vidio prije. Ovaj prilog je zapravo jako dobar, jer pokazuje upravo ono što sam rekao, da te mlade snage zaista pokušavaju činiti maksimalno sve što znaju, što mogu, što im se nudi. Međutim, bojim se da to nije dovoljno. Građani će vidjeti kako su to velika sredstva. Ta velika sredstva su opet kap u moru, jer komarci jednostavno su vražje životinje. Oni su vražje životinje i protiv njih se može jedino kolektivno, zajednički i kažem taj opseg ne zahtjeva samo lokalnu suradnju, lokalnih općina i gradova, nego čak i puno širu regionalnu. Tu treba surađivati sa Mađarima, sa Srbima, s Vojvođanima, pa dole ako ćemo gledati cijelu istočnu Hrvatsku i sa Bosnom i Hercegovinom. Dakle, to je potrebna jedna široka akcija zajednička da bi se onaj jezgra populacije komaraca koja gravitira u ovom području smanjila. E sad tu se pojavljuje jedan novi problem koji niko ne spominje. Mislim, spominjemo ga mi u struci, a to su zaštićena područja. Mi imamo prekrasan Kopački rit kojeg zovemo Europskom Amazonom, koje je zaista izuzetno vrijedno i važno i biološki, i ekološki, ako hoćete baš i turistički, važno područje. Međutim, to područje jednostavno obiluje komarcima i jako veliki dio tih komaraca na kraju završi u Osijeku. I dokle god se ne bude to područje moglo tretirati na određeni način, mi ćemo imati problem s komarcima. I to je istina koja jednostavno stoji. Dakle, mi ćemo svake godine, što ja onako nekad sam znao reći, podrugljivo dolazi žetva za DDD službe, jer dolaze komarci, to se onda zarađuje novac i mi ćemo svake godine imati sve više sredstava, ćemo morati koristiti, što opet zavisi od klimatskih promjena, jer postoje nekoliko scenarija, prema nekim scenarijima ćemo imati manje komaraca ako budu sušna razdoblja, međutim postoje scenarij gdje ćemo imati više plavljenja i veću količinu oborine, pa ćemo imati više gradskih komaraca. Dakle, komarci ćemo imati.
Ono što treba reći građanima, komarci ćemo uvijek imati. Jer, kažem, to je vražja životinja gdje ženke od vrste, zavisi od vrste do vrste, u jednom nesanju jašaca nese između 60 i 140 jašaca. Svaka ženka. I svaka ženka može opet zavisi od vrste do vrste 5, 6, 5, 7 puta tijekom jedne vegetacijske sezone snesti ta jašca. Kao što ste mu vidjeli ovdje u prilogu, oni su spremni. Da li je trebalo već početi tretirati ili ne, možda neka područja je već trebalo tretirati larvicidno, možda, ja to ne mogu tvrditi pouzdano, ali ja vjerujem da službe, čim broj ličinki bude, a to je možda već ovaj tjedan, iznad nekog njihovog praga koji su oni sebi zadali, da će oni raditi larvicidni tretman. Međutim, moram reći, larvicidni tretman sa BTI-em, to je biološko sredstvo koje se temelji na toksinu bacilusa turgenzisa, u našem podneblju samo s tim mi ne možemo napraviti puno. Dakle, u našem podneblju mi bi trebali barem 5-6 godina koristiti neka druga sredstva koja su manje povoljna za okoliš, ali u jednom periodu od 5-6 godina sigurno ne bi došlo do nekakvih irreverzibilnih promjena što se tiče biološke raznolikosti, što su pokazale iskustva u nekim drugim zemljama, u Turskoj, u Italiji itd. Međutim, za to treba biti i neka politička volja i za to treba imati realan stav prema čuvanju okoliša i prema zahtjevima normalnog života ljudi. Naime, što je interesantno, ja sam dosta po svijetu oblazio mjesta gdje su problemi komaraca riješeni. I to frustra naše ljude, jer su i oni bili na tim mjestima. I onda kaže, pa kako, tamo je bila malarija do prije. Pa ja kažem, upravo zbog toga. Znači, karakteristika svih tih mjesta koji su riješili problem komaraca i što su imali smrtonosne bolesti. Naprimjer, na Novoj Kaledoniji gdje smo supruga ja bili prije par tjedana, tamo su imali i denge groznicu, i čikungunju, i malariju. Dakle, njima je bio prioritet što prije riješiti problem komaraca da bi se spasili ljudski životi. Mi ovdje u Osijeku imamo, pa mogu bi reći, vrašku sreću što jedina dokumentirana bolest u ovom trenutku koja je dokumentirana da su prenijeli komarci je vesna ili groznica. Vesna groznica koja sama po sebi nije nužno smrtonosna, nije letalna. Dakle, ako je čovjek zdrav, ako nije baš neka beba ili ako nije neki starac koji je bolestan, imat će par dana malo povišenu temperaturu, osjeća se malo lošije i ta bolest će proći. Ali ja se pitam što će biti sa kopačkim ritom ako slučajno dođe do pojave malarije. Ne ove koja je donesena od nekog, ako ispije epidemija. Dakle, ako dođe do plazmodije, do populacija komaraca, doduše mi imamo sreću što brojnost anofilesa komarca malaričara je vrlo mala. A opet vrlo mala je zbog nekih mjera koje su se radile prije stotinja godina ovdje. Međutim, postoje druge bolesti koje komarci prenose i ako se one pojave, ja mislim da će ljudi prestati razmišljati o zaštiti okoliša, nek će razmišljati prvenstveno o zaštiti života, što znači da ovo kako se sada čuva, pod navodnicima čuva kopački rit time da se brani tretiranje protiv komaraca, zapravo nije čuvanje, nego dovođenje kopačkog rita u rizik. Jer to se dogodilo sa sultanskim močvarama u Turskoj. To je randalsko područje, bilo je strogo zaštićeno, lokalne udruge su branili da se ikako tretira i pojavila se malarija. Umrlo je jedno dijete, umrlo je drugo dijete, turska vlada je preko noći promijenila zakon, donijela je direktivu i 60.000 vojnika je poslala na to mjesto da isuši močvaru. I danas od te močvare je ostalo vrlo, vrlo malo. Dakle, to je bio eklatantan primjer nečuvanja na realnim osnovama. Je li moguće da se mora dogoditi uvijek nekako tako neko zlo da dobijemo i ljudske žrtve da se onda, što se kaže, opametimo i da krenemo rješavati to na pravi način? Pa nažalost bojim se da je tako. Znate, kada nema zla, kada svi živimo onako lagodno s tim komarcima, šta, malo nas svrbi, malo oni zuje, pa onda stavljamo neke repelente i tako dalje, onda nas nije baš briga šta kaže struka, nije nas baš briga šta govore stručnjaci. Onda uvijek se tu izrodi nekakav, ja to nazivam tako popularno, znaju ljudi koji me znaju, neki hečim, veliki stručnjak koji onda daje svoje ekspertno mišljenje i onda se taj problem ne rješava. Jednostavno, znate, 30 godina se problem rješava i nije riješen.
Pa šta to znači? To znači da nije dobro rješavano. A to su ove mlade snage prepoznale sada i zato sada, kažem, jako je to pohvalno da će se koristiti dronovi za neka nepristupačna mjesta, da se baci taj BTI gdje su legla. Međutim, sve je to jako, jako, jako još uvijek nedovoljno i, kažem, skidam kapu i gradske vlasti što ulaže ta sredstva, ulaže napore, što je prepoznala zapravo da je to problem koji treba rješavati, a da to nije problem koji se ne može riješiti. Međutim, kažem, treba će neko vrijeme da se nauči što je zapravo najbolje i što je optimalno za ovo područje. Da, nažalost, stječe se takav dojam da to nekome i odgovara, jer tu se vrte, da tako kažemo, i nekakva sredstva, nekakve zarade i onda je to priča evo, koja ide tako godinama. A čujte, budimo otvoreni i da imate firmu svoju privatnu koja godišnje dobija određenu količinu novaca, bilo bi suludo vjerovati da onda vi želite da se taj problem riješi, jer vi želite svake godine dobiti tu količinu novca. Međutim, to je totalno pogrešno. A reći ću vam zašto je to totalno pogrešno. Zato što to je posljedica neobrazovanosti ljudi. Dakle, oni misle ako mi riješimo problem komaraca, nema više zarade. Mm-hmm. Problem komaraca je toliko kompleksan i toliko težak da kada se riješi, kada se i ta populacija smanji ispod onoga što mi kažemo donjeg pesimuma, treba će i dalje ulagati sredstva da bi se ta populacija komaraca održala tako nisko. Jer nema konačnog rata. Upravo tako. Dakle, mi možemo i teoretski i praktično znamo, za 5-7 godina se može populacija komaraca koja gravitira Osijeku smanjiti na takvu razinu da imamo 1-2 uboda na sat vremena. To je recimo standard u Maleziji. 1-2 uboda u sat vremena. I to je moguće napraviti. Ali onda je potrebno i dalje ulagati sredstva. Da će biti dovoljno 2-3-4 godine da se ne tretira okoliš i opet će se dići populacija u nebesa i opet će imati problem. Dakle, ti ljudi neće izgubiti posao. Da oni će da pače dobiti još veći posao. Ono što se javi kao problem, što će se ljudi pitati, pa dobro, pa šta plaćamo sada kad komaraca nema? Mm-hmm. E sad, to je problem, ali zato treba ljude educirati. I mislim da to gradska uprava i ova garnitura i radi, kako su ono rekli u prilogu, prolijemo vodu da komarci odu. Vodu, da, to je moto, da. To je istina, ali nažalost to se odnosi na ove komarce koje su u gradu, dakle na kulice. Da, to je apel prema građanima, jel i da si? Apsolutno, apsolutno. Gledajte, ako vas onaj mali komarac koji jako zuju u bode, on se nije izlegao dalje od 500-600 metra od vaše kuće. Dakle, on tamo je našao neku baricu, neku konzervu, nešto gdje postoji voda, a nažalost ovaj tigrasti komarac, njemu čak voda ni ne treba. Da. Njemu je dovoljna neka vlažna mahovina i... Da, možemo reći da smo svi na neki način odgovorni u tom cijelom procesu. Pa da i ne. Kad su gradski komarci u pitanju, građani snose sigurno veliku odgovornost, ali kad su šumski komarci u pitanju, poplavni komarci ili kako god želite da ih nazovemo, to apsolutno nema veze sa građanima. Da, ali dobro, koje su onda to, evo, uistinu recepture, recepti, metode? Kažete, svako područje u svijetu je specifično samo za sebe. Kako to da mi nismo u tim svim silnim godinama uspjeli naći svoju nekakvu metodu koja bi bila efikasna kao što je efikasna u jednoj Njemačkoj, kao što je efikasna, evo, što kažete, i ovim drugim dijelovima svijeta? Biću vrlo otvoren zbog toga što prije puno godina su moderne bile ledene granule sa BTI-em, i koje zaista funkcioniraju, fenomenalno funkcioniraju u sjevernoj Njemačkoj, fenomenalno funkcioniraju u Skandinaviji. To su stručnjaci ovdje procijenili da bi mogla biti dobra metoda zato što je ekološki prihvatljiva jer je dosta specifična. Danas znamo da nije baš specifična za komarce, da i neke druge ličinke stradavaju od te metode. I onda se to godinama se to razvijao posao sa tim, proizvodnja toga, plaćanja licenci toga i to je jednostavno mehanizam bio, vjerovalo se struci, a rezultata nije bilo. Što je po meni paradoksalno s jedne strane, a s druge strane jednostavno nije se dozvolilo neke nove ideje zato što se dalje vjerovalo religijski da će ta metoda ovdje riješiti problem. Ali ako i malo poznamo ekologiju komaraca koji žive ovdje, znamo da ta metoda ne može uroditi plodom. Vrlo jednostavno ću objasniti da svima bude jasno. Dakle, BTI je to jedan toksin koji kada se baci u vodu, on ima, mi kažemo, on je kratko perzistirajuć. On nije dugo perzistirajuć. Dakle, on za nekoliko sati njega više nema. On je jako djelotvoran tamo gdje su populacije stabilne. Gdje imate, na primjer, u Finskoj
počne sezona, prvi tjedan odmah raste populacija, vi bacite BTI na vrijeme i komaraca nemate. To je i Njemačka isto tako. I sjeverna Njemačka isto tako. E sad šta je kod nas? Kod nas je populacija raste na početku tako. Sada raste tako. Dakle, ona će sada, ima malo ličinki, malo i ona će naglo porast ličinki i imat ćemo prvu najezdu. I tu možemo koristiti BTI. Ali šta se događa? Događa se da sada sljedeća legla više nisu kontinuirana. Vi kad dođete u sedmi, osmi mjesec, to je kaos. I vi bi trebali teoretski svaki dan bacati dva puta BTI na isto mjesto. To je nemoguće, teoretski nemoguće, osim toga koliko bi to koštalo. Onda ne ova sredstva koja smo vidjeli da će se utrošiti, nego ta sredstva puta 100. A to je, ko će to platiti? To je jednostavno nemoguće. A da ne kažem koliko je to štetno za okoliš, jer vi onda morate stalno ljude imati u okolišu. Stalno ljudi moraju biti prisutni u okolišu, što je opet nije dobro za okoliš. Dakle, ono što je rješenje, to su kombinirane metode. Jer mi smo ovdje vrlo u kompleksnom području. Mi imamo, znate kad govorimo o zelenoj poljoprivredi, o ekološkoj poljoprivredi, pa lagano je u Dancima ne koristi herbicide kad imaju 9 vrsta korova. Mi imamo preko 900 vrsta korova. Mi živimo u takvom podneblju jednostavno, vrlo specifično. Tako isto i komarci. Ovdje ih treba rješavati vrlo specifično. Ono što je najgore što se događa, a to je da zbog klimatskih promjena mi dobijamo nove vrste komaraca. Mi smo dobili tigrastog komarca koji nikada ovdje prije nije živio. A svaka ta nova vrsta komaraca opet ima neke specifičnosti kojima se mora prilagođavati. Dakle, to su potrebna, nužna istraživanja, nužna mjerenja da bi se uopće vidjelo koja metoda je tu najbolja. Da ne kažem, modeliranje koje pokazuje koliko smo dobro procijenili nešto, koliko smo loše procijenili nešto. Imamo sada umjetnu inteligenciju koja nam također puno može pomoći u biranju metoda i u stvaranju pravilne strategije za smanjenje, ali još nažalost smo daleko. Bilo bi idealno kada bi se zaista napravio u formi jedan centar, ali ne uhljebistanski, nego jedan zaista centar sa stručnjacima koji bi se bavili samo s tim, ali koji bi nosili istovremeno i odgovornost. I onda nakon 2, 3, 4 godine, ako se vidi da se brojnost komaraca ne mijenja, da dalje opstoji taj problem, jednostavno ih mijenjati, donositi druge ljude, uvoziti stručnjake ako treba izvana, ali konačno rješavati taj problem prije nego što bude kasno, prije nego što se dogodi nekakva bolest, zika groznica, čikungunja, denge ili već malarija, što bi bilo najgore. Da, vidimo koliko se ulaže u sama ta tretiranja. Koliko se ulaže novca u samu znanost, odnosno u ova istraživanja o kojima upravo govorite? Vrlo malo. To je jedan problem što zapravo, postoje tu zapravo puno problema oko istraživanja. Možda bi trebalo izokrenuti stvari. Prvo povećati sredstva za ovaj dio, pa onda... To ne možete zato što ljudi očekuju da im se pomogne. Ljudi očekuju pomoć i bilo bi zaista... kako bi vi sada građanima rekli, znate šta, mislimo sad istraživati 5 godina pa ćemo onda možda moći pomoći ili ne. Jer znanost je, znate, znanost je nije determinirana. Nitko vam ne može reći da li će nešto uspjeti novo napraviti ili neće. Ali ova sredstva, ona moraju biti potrošena. Mislim, ona moraju biti uložena da bi ljudi koliko toliko mogli živjeti. Ja kad se samo sjetim Sarvaša, Aljmaša, i ovih mjesta koja, nažalost, pazite, grad Osijek nema odgovornost za neka mjesta, on ima samo odgovornost za područje grada. A područje grada vam pređete most, valjda par sto metara i više nije Osijek, ne? Više nije područje grada. I zato ova nastojanja, moram priznati, mene uvijek iznenadi kad politika napravi nešto dobro, jel? Ali ova nastojanja i župana Anušića da oformi tu zajednicu na županijskoj razini, to je bila zaista izuzetno dobra ideja. Ali nije uspio, da? Pa nažalost nije uspio, jel da? Sad, koliko će grad uspjeti okupiti ove susjedne općine, ja se nadam da hoće. Ali dobro, ali rekli ste da nije dovoljno ni sama županija, da to treba biti maltene i međunarodno. Apsolutno, to ako želimo dugoročno riješiti problem i smanjiti populaciju komaraca na snošljiv broj, onda mi moramo surađivati sa svim našim susjedima. Dobro, to onda država treba rješavati. Apsolutno. Ja već puno godina govorim da problem komaraca će se riješiti tek kada država krene u to rješavanje. Imam jednu ideju jako dobro za to. Recimo, ja bih državne institucije, znate kako ono predsjednik Republike ima ljetnu rezidenciju, ja bih recimo ministre i ministarstva, pogotovo recimo Zavod za zaštitu prirode,
ili općenito vladu izmjestio recimo u 7. mjesecu u Zlatnu gredu i da budu tamo, da budu tamo mjesec dana. I ja mislim da bi nakon toga se počeli malo drukčije razmišljati o problemu komaraca u istočnoj Hrvatskoj. Jer ja sam doživio osobno da nekoliko ljudi iz Zagreba, ma šta vi tamo komarci, pa mi znamo šta su komarci. Da, nemaju ljudi osjećaj. Onda su došli ovdje, došli smo u Aljmaš i nisu se usudili izaći iz auta. Koliko su komarci dolazi na auto i ljudi ne znaju šta je to dok ne žive ovdje. Da, kažete oko tih modela, metoda, receptura, nekakva kombinirana varijanta bi tu kod nas igrala nešto. Što kažete na ove priče oko ovih sterilnih komaraca? To nisu priče. To je metoda koja je još uvijek u razvoju. Ono što je, evo, ja se ponosim što kolega Vignjević sa Odjela za biologiju je pionir. On je zaista čini sve da ta metoda saživi u Hrvatskoj. Međutim, ta metoda ima jako puno problema. Prvi problem je što je to metoda koja je karakteristična za jednu vrstu. Dakle, mi imamo puno vrsta komaraca. To je prvi problem. Drugi problem je što i tu trebate jako dobro proračunati i izračunati na koje mjesto trebate pustiti sterilne mužjake da oni naprave maksimalni učinak. Dakle, to je opet multidisciplinarni problem koji treba onako rješavati. I treći problem je skupoća. Mislim, teoretski to i nije tako skupa metoda, ali vi trebate imati izvor radioaktivnosti. Ti komarci moraju biti ozračivani u normalno kontroliranim uvjetima. A onda imate se pojavljuje problem, kao što se sad pojavio problem u Zagrebu kada je rečeno da će tamo biti pušteni ti komarci, da te neke udruge i ti nekakvi... Onda pričaju o radioaktivnim komarcima, što nema veze sa zdravom pameti, ali to je apsolutno, to je metoda koju treba koristiti, pogotovo za albopiktusa, za ovoga tigrastog komarca, pogotovo za ove gradske komarce koje je najteže zapravo riješiti. I mislim da je to... Ali postoji... Kažem, postoje izračuni, postoje modeli koji pokazuju da u Osijeku na širem području, ako želite riješiti problem komaraca, vi morate 5 do 7 godina raditi kombinirano i larvicidno i adulticidno, plus praćenje, plus dronovi, plus registriranje i praćenje gdje se nalaze legla, prognoziranje tih legla za iduću godinu. Dakle, cijeli niz radnji koji vi morate napraviti da bi vi to uspjeli u 5 do 7 godina, ali da je moguće, moguće. Da, već sam vas to pitao i ranije, kakvu ulogu u ovoj priči s komarcima ima vaš odjel za biologiju i otkud vi osobno u svemu tome? Naš odjel za biologiju, on je bio pionirski u nečem što se zove monitoring komaraca. Dakle, ono što je odjel za biologiju neko vrijeme radio intenzivno i još uvijek radi u pojedinim županijama, to je monitoring. To je jednostavno registriranje kojih komaraca ima, što je izuzetno važno. To je jedan od prvih koraka kod rješavanja ovoga problema, ali nije ni ključan korak. Vi zapravo trebate znati ekološke karakteristike komaraca koje imate na nekom području da bi ga znali riješiti. I u ovom trenutku, koliko je meni poznato, kolege koje se bave baš tim monitoringom surađuju i kako i sa drugim županijama, tako i sa Nastavnim zavodom za javno zdravstvo, među ostalog, ravnateljica potiče iz te ekipe. A ono s čime se ja osobno ponosim, to što smo mi razvili jedan softver koji može pomoći u suzbijanju komaraca, koji je temeljen na umjetnoj inteligenciji, koji prognozira pojavu ličinki prvog, drugog, trećeg, četvrtog stadija, koja prognozira izlazak veće količine populacija i koja prognozira što će se događati sljedeće godine sa brojnošću komaraca. Jeste li osobno u svemu tome igrom slučaja i spletom okolnosti ili ste to upravo htjeli u svom životu? Pa gledajte, moja temeljna struka je ekotoksikologija i ja sam krenuo to zapravo sa ekotoksikološkog stanovišta. Mene je zanimalo kako optimizirati tretiranje još u doba dok su se komarci tretirali isključivo ili uglavnom, ne isključivo, uglavnom pomoću kemijskih sredstava kao što su malation, pa nakon toga neopetroidima. Kao larvicid se koristio temefos koji se srećno više ne koristi, izuzetno jako sredstvo. I mene je zanimalo kako uz što manji utrošak tih sredstava postići najveći učinak. I onda smo, kolegica, nažalost pokojna Željka Lončević i ja, razvili taj početak tog modela
I napravili smo taj model koji smo onda razvijali da bi evo u okviru jednog evropskog projekta koji je završio prošle godine ga razvili do te mjere da je zaista svrsishodan, jel da? Meni je to osobno izuzetno zanimljivo jer jako je lijepo kad vidite da vaše matematičke funkcije koje pretvorite u nekakav softver daju zaista sliku onoga što se događa u okolišu. Da, dosta se bavite i ovom problematikom utjecaja klimatskih promjena na ovu priču vezanu za komarce. Imali ste i projekt posebno posvećen tome do kakvih ste evo saznanja i rezultata došli. Najvažnije saznanje do kojeg smo došli, a to je da nas ovdje čeka promjena koja ne mora nužno značiti da će značiti smanjenje broja komaraca. Kao što sam već rekao, postoje nekoliko scenarija koje će se ovdje odviti, sve zavisi od daljnjeg tijeka promjena, klimatskih promjena, ali kao što ste primijetili, mi govorimo o globalnom zatopljenju, a onda znamo imati i velike hladnoće, mi govorimo o velikim sušama, a znamo imati ovdje još uvijek i poplave. Dakle, upravo te poplave, upravo te promjene jesu posljedica globalnog zatopljenja. Ono što su naši modeli pokazali, a to je da ćemo poglavito probleme imati sa gradskim komarcima. Dakle, s komarcima, ukoliko bude bilo, naravno, tih povećanja oborine i ukoliko se neke stvari ne riješe na razini edukacije građana, ukoliko i građani dalje budu ostavljali nekakve posude u kojima se sakuplja voda i ukoliko ne budu oni sami vodili računa o tome da proliju vodu da komarci odu. Drugo je što smo uspjeli dokazati i pokazati, a to je da metode koje se sada koriste u slučaju tih scenarija će se morati mijenjati. I sad tu je ono bitno, sad treba ostvariti komunikaciju. Mi smo razgovarali sa načelnicima općina koji su jako zainteresirani za to, ali treba opet ostvariti nekakvu komunikaciju sa drugim stručnjacima, sa DDD službama itd. Jer šta je najgore? Najgore je što postoje scenariji gdje vi kad tretirate komarce, zapravo im povećavate broj. To znaju, to je takozvani alev efekt. Mm-hmm. I to je ono što se događalo proteklih godina kad nije bilo novaca dovoljno i kad su se upotrebljavale male količine sredstava larvicida. Rezultanta je bila da je sljedeće godine bilo daleko veći broj komaraca nego što bi ga ih bilo da nije bilo uopće tretiranja. Stječu otpornost nekako ili se organizmi ne, bore? Ne, to je jednostavno matematički vrlo jednostavno dokazljivo. Naime, u životu komaraca kapacitet okoliša postoji samo za ličnjačke stadije. Dakle, u jednom kubiku vode vi ne možete imati milijardu, možete imati možda 100.000 ili 2.000 ličinki, ali ne možete imati, znači postoji neka granica. I onda, pošto je vama dinamika populacije, kao što sam rekao, kaotična, vi zapravo sa slabim tretiranjem vi čistite dio populacije i omogućavate da se sljedeće ličinke prvog stadija bolje razvijaju. I tako dobijete više komaraca nego što bi imali da niste tretirali. To recimo znaju na nekim predavanjima koje sam držao DDD, ljudi koji se bave DDD-om, onda su rekli, joj pa to s nama događalo sa Žiškom u silosu. Ne? Kaže, mi ono potrujemo sve, kaže, a onda ih ima više nego što ih je bilo. E pa niste ih i dovoljno potrovali, o tome se radi. Jel? Tako da, kažem, gledajte, građani su nezadovoljni, sad niko ne razmišlja o komarcima. Eventualno neki ribič, ako ode sada na Dravu, evo, neki dan sam ja bio i vidio sam da postoje komarci. On već, komarci imaju. Građani postoje nezadovoljni kada komaraca ima jako puno. Ali, uvjeravam vas da ljudi zaista ne znaju koliki je to kompleksni problem i koliko je to problem zapravo riješiti za stalno. Pogotovo što su ih godinama uvjeravali. Pazite, kad ja čujem ono 15 uboda u 15 minuta, dakle ubod po minuti, da je to neki standard koji je izmišljen standard. 30 godina ljudi uvjeravaju da je to standard Svjetske zdravstvene organizacije. Međutim, to nije, to je izmišljen standard. Izmišljen je standard na temelju izjave jednog čovjeka iz Floride koji je rekao da kada brojnost uboda pređe 15 uboda u 15 minuta, onda oni smatraju da je to velika najezda. I to se uhvatilo, međutim, kažem, u zemljama gdje itekako ima komaraca, standardi su 1-2 uboda u sat vremena. I to je ono što bi mi trebali zapravo moći postići i tvrdim da se to može. Da, zaključno, evo, ostalo nam je par sekundi do kraja emisije, možemo li to postići? Možemo postići. Ja vjerujem da će mladi ljudi koji su jednostavno lišeni dogmi, koji zaista razmišljaju znanstveno,
da će dati sve od sebe i ja nekako vjerujem da li će to ova gradska uprava ili sljedeća gradska uprava, možda će ostati ista, možda neće, to nikad ne znamo, jel da? Ali ja vjerujem da kogod bude bio na vlasti u gradu Osijeku i u županiji, da će biti svjestan ovoga, da neće koristiti komarce u nekakve svoje promidžbene svrhe, nego da će doista dati sve od sebe da se taj problem riješi i uz takav pristup, ja mislim da je to, siguran sam da je to moguće riješiti. Da, evo s tim ćemo i završiti. U svakom slučaju vidjet ćemo kako će nam biti ove godine, pa ćemo onda i prokomentirati. Hvala vam puno evo što ste nam odvojili vremena da nam dođete u naš studio. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste nas pratili ovoga puta. Lijep pozdrav i doviđenja. Do novoga susreta.